Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja u svrhu psihološkog i socijalnog osnaživanja te podizanja kvalitete življenja hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji uslijed epidemije bolesti COVID-19 i potresa u Zagrebu, pripremila je sadržaj kojim se lakše suočiti i nositi sa stresnim situacijama. Današnja tema su društvene igre. Protiv stresa. Društvene igre oduvijek su mnogima bile omiljeni oblik zabave sa ekipom, a iako su se s vremenom promijenile, odnosno postale su bolje, nisu izgubile na popularnosti. U vrijeme društvenih mreža, brzine komunikacije i slično, često previdimo one dobre trenutke u veselom društvu, a krizne situacije mogu nam pomoći u tome da se sjetimo kako se nekad zabavljalo. Klasične društvene igre za opuštanje, čovječe ne ljuti se, monopoli, alias, šah, dama, mlin, jamb, remi, brič, bela, briškula i uno. Društvene igre pozitivno utječu na niz faktora i kod svih igrača razvijaju niz različitih vještina kao što su logičko razmišljanje, asocijativnost, brzinu i spretnost, međusobno komuniciranje, natjecateljski duh, socijalizaciju i nose u sebi jak edukativni karakter. Igranje društvenih igara povoljno utječe na smanjenje rizika od nastanka demencije, povećava intelektualne sposobnosti i rješava vas stresa nakupljenog tijekom dana. Ovo su naravno samo neke od igara koje bi nas mogle potaknuti na druženje unutar obiteljskog doma, odvojiti nas od ekrana za koje smo prikovani i da na trenutak zaboravimo na novo nastalu situaciju u svijetu. Hvala na pozornosti. Gledali ste sadržaj koji nam pomaže lakše se nositi sa ovom izazovnom situacijom, a koji je za vas pripremila Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja u svrhu psihološkog i socijalnog osnaživanja te podizanja kvalitete življenja hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji uslijed epidemije bolesti COVID-19 i potresa u Zagrebu.